Dobar vam dan, otvorio bih ovu konferenciju za medije u ime pokreta Slobodi zajedno. Ovdje smo se u biti, pozvali smo vas i okupili smo se kako bismo prezentirali skup koji bi se trebao i koji će se održati u subotu 10.9. u 12.05. Znači, to vrijeme je simbolično odabrano jer smatram ova grupa ljudi koja stoji iza nas, ova tiha većina koja se ovdje ne vidi i ne voli se gurati pred kamere i ne može ni doći do medijskog prostora niti općenito relevantnih pozicija da kaže svoj stav, svoje mišljenje, smatra da je prošlo, da je zadnji tren da se krene. Naša inicijativa se okupila prije nekih godinu dana iz većeg broja inicijativa. Dakle, radi se o velikom broju tihih, samozatajnih, radišnih, poštenih, dobrih, stručnih ljudi koje nisu mogli zdravorazumski podnijeti mjere i općenito cijelu društvenu situaciju koja se počela događati zadnje dvije godine. Dakle, ovo je jedan krik naroda koji kreće od dolje iz zemlje, koji traži da se čuje. Prosvjed sam po sebi je u biti došao kao posljedica potrebe da se ove vladajuće strukture koje su se odmerodile na neki način smijene, ako se već ne daju urazumiti. Veliki broj tih ljudi koji stoji za nas jednostavno imaju potrebu reći svoje. A to želimo dati, tu želimo mogućnost dati narodu. Evo ja, što se nas tiče, sve detalje, ako trebate, možete naći na stranici Slobodni zajedno. Tamo su navedene i sve inicijative, ciljevi, viziju, misiju ovog pokreta. Pa ne bih dalje duljio, prepustio riječ. Ja sam Stjepan Bajica, Filozofskog fakulteta, student povijesti. U ime studenata za slobodu najavljujem veliki dolazak studenata na prosvjed. Također ovim putem želim pozvati i sve ostale studente da na taj prosvjed dođu. Da, imamo puno ispita za polagati, puno seminarskih radova za pisati, da, ima puno serija na Netflixu i na HBO-u za pogledati, ali da, trebalo bi možda pogledati malo i u budućnost, da ne budemo više cinični, da ne budemo više fatalistični, da ne budemo više ignorantski nastrojeni. I da, mi moramo prvenstveno gledati u svoju vlastitu budućnost. Ali sada u ovome povijesnom trenutku gledati u budućnost svoju, gledati u budućnost Hrvatske. Naravno, ako u Hrvatskoj želimo ostati.